Pazite ovo. Znači, pričamo o stanju kad smo nesvjesni. To nije stanje podsvijesti, to je stanje nesvijesti. Pacijenti koji su u komi su veći dio vremena u delta stanju. Znači, to je stanje nesvijesti. Pa opet, u tom stanju, to je stanje povezano sa izlječenjima i regeneracijom. Nije li to zanimljivo? Dakle, mi imamo dojam da bolestan si. Ja mreći da je nešto banalno. Recimo da imaš gripu. I sad imaš 40 temperaturu ili 39 i ležiš u krevetu i cijeli si nikakav i njonjav i tako dalje. I začepljen ti nos i šta sve, svašta ne. Rekao bi čovjek da izlječenje dolazi iz naših aktivnosti u budnom stanju. Da mi pijemo lijekove, šta jedemo med na žlicu, šta se naljevamo toplim čajem, šta se pokrijemo dekicom tu i tako dalje i tako dalje. Znači, naša akcija, taj paracetamol, je onaj koji nas izliječi. Jok! Znači, upravo je suprotno. Ti s time pomažeš organizmu. Dakle, razumijemo, sve je ok. Naravno da topli čaj pomaže, naravno da lijekovi pomažu, sve je to u redu. Tek kad zaspeš, ali onako duboko zaspeš, kad nestane ego, onda dođe majka priroda i kaže je, ajde ja to riješim. I onda se ti probudiš ujutro i ljuci, jer sinoć si imao 39 temperatura, a sad imaš 37 i 8. Nije to još to. Znači, vidiš kako to sve skupa ne radi, to pas mater, bla bla bla, lijevo desno, a majka priroda stoji sa strane i kaže, molim, nema na čemu. Dakle, ko liječi vaše tijelo, da se razumijemo, da se ne bi htio, sve pomaže. Lijekovi pomažu, čaj pomaže, med pomaže, sve to pomaže. Ali prava izlječenja, pogotovo od težih bolesti ili postoperativno, imali ste ozbiljnu operaciju i sad se treba oporaviti, ili ste imali saobraćajnu nesreću i sad je tijelo, prava izlječenja se događaju u delta stanju. Majka priroda to radi. I vi možete ujutro biti živčani na majku prirodu koliko god hoćete, zato što to nije dovoljno brzo i nije dovoljno, još jedan dan moram izgubiti u krevetu. Ona će samo reći nema na čemu i onda će taj proces ponoviti drugu večer. Toliko vas svemir bezuvjetno voli. Dakle, to je bezuvjetna ljubav. Možeš psovat, pljuvat, ljutit se koliko god hoćeš. Majka priroda će ti samo izliječiti.